Danas ćemo govoriti o jednadžbi pravca i krenuti sa analitičkom geometrijom. Analitička geometrija je grana geometrije u kojoj se geometrijski problemi rješavaju algebarskim metodama. René Descartes je uvođenje metode koordinata zamislio na sljedeći način. Prvo, geometrijsku zadaću algebarski formulirati. Nakon toga, algebarsku zadaću riješiti. I konačno, algebarsko rješenje geometrijski opet interpretirati. Postoje mišljenja da je pojavom analitičke geometrije započela moderna matematika. Njena osnovna ideja je točke ravnine opisati koordinatama, a ostale objekte, pravce, krivulje, jednadžbama, čime se ispitivanje odnosa među objektima svodi na rješavanje sustava jednadžbe. Ono što je dobro u cijeloj toj priči to je da sve što budemo računali možemo nacrtati u koordinatnom sustavu i ovako nekako će izgledati naše slikice. Implicitni oblik jednadžbe pravca smo već rekli i prisjetili se što, kako glasi. Dakle, što je pravac? To je skup svih točaka x, y u ravnini, čije koordinate zadovoljavaju jednadžbu ax plus by plus c jednako 0, koju nazivamo implicitni oblik jednadžbe pravca, pri čemu je barem jedan od koeficijenata a i b različit od 0. Eksplicitni oblik jednadžbe pravca glasi y jednako kx plus l. Prisjetimo se samo da smo prije jednadžbu pravca pisali sa malo drugačijim oznakicama, y je ax plus l, ali sada ćemo koristiti ove. L je odsječak pravca na osi ordinata, k je nagib ili koeficijent smjera i jednak je omjeru prirasta funkcije i prirasta varijable. Ono što ćemo sad primijetiti to je da ukoliko promatramo koordinate dviju točaka na pravcu, da je prirast funkcije razlika njihovih ordinata, prirast varijable je razlika njihovih abscisa. I odatle dobijemo malu formulicu kako možemo izračunati koeficijent smjera pravca ukoliko znamo dvije točke na tom pravcu. Primijetimo još da taj omjer delta y kroz delta x je omjer kateta u pravokutnom trokutu, što nas jako naravno podsjeća na trigonometriju. Ovaj kut ćemo označiti sa fi, to je riječ o kutu što ga pravac zatvara sa pozitivnim smjerom osi abscisa. Taj kut imamo i u ovom našem trokutu i ovaj omjer koji smo malo prije promatrali je omjer nasuprotne katete i priležeće katete, što znači da je k tangens fi. Ta činjenica nam je jako važna i to ćemo zapamtiti, pri čemu je fi kut što ga pravac zatvara s pozitivnim smjerom osi abscisa. Primjer 1. Odredite kut što ga pravac 2x plus 3y minus 6 jednako 0 zatvara s osi abscisa, nakon toga s pravcem y plus 2 jednako 0 i konačno s pravcem x plus 4 jednako 0. Malo razmislite. Krenut ćemo zajedno, ovo nam je prvi primjer. Dani pravac prvo zapišimo u eksplicitnom obliku. Nacrtajmo ga u koordinatnom sustavu, vidimo da mu je odsječak 2, nagib minus 2 trećine, 3 desno, 2 dole i evo našeg pravca koji nam je zadan. Tražimo kut što ga on zatvara sa osi abscisa. Malo prije smo vidjeli da je u stvari tangens toga kuta jednak nagibu, odnosno koeficijentu smjera, dakle minus 2 trećine. Sada uzmemo kalkulator u ruke, ukucamo minus 2 trećine, tangens na minus prvu i kalkulator će nam reći da je riječ o kutu minus 33 stupnja i nešto. Taj kut minus 33 stupnje i nešto vidimo ovdje. Naravno, dodat ćemo 180 stupnjeva i dobiti kut fi koji u stvari u zadatku tražimo. Tako smo odgovorili na prvo pitanje u našem zadatku. Dakle, kut što ga prava zatvara sa osi abscisa je 146 stupnjeva, 18 minuta i 36 sekundi. Iduće pitanje kaže da nađemo kut što ga taj pravac zatvara sa pravcem y plus 2 jednako 0, odnosno y je minus 2, nacrtajmo pravac, evo ga, uočimo kut između pravca koji nam je zadan i pravca y plus 2 jednako 0,
I jasno je da je riječ o potpuno istom kutu koji smo imali i u zadatku pod A, pa je rješenje isto. Preostalo je naći kut između danog pravca i pravca x plus 4 jednako 0. Nacrtat ćemo pravac x plus 4 jednako 0, odnosno x jednako minus 4. Uočiti kut koji se traži, evo ga. Da bi izračunali taj kut, naravno da ćemo prvo izračunati kut beta, s obzirom da znamo fi, znamo i betu, a onda alfa i beta su kutevi u pravokutnom trokutu, pa znamo i alfu koji je 56 stupnjeva, 18 minuta i 36 sekundi. Primjer broj 2. Odredite kut što ga pravac s točkama A, 2, 4 i B, minus 3, 2 zatvara s osi ordinata. Nacrtali smo točkice i pravac. Uočit ćemo kut koji u zadatku trebamo izračunati. I naravno da ćemo opet preko kuta što ga pravac zatvara sa osi abscisa doći do rješenja. Kut fi lako nađemo jer smo rekli da je koeficijent smjera možemo izračunati preko koordinata točaka na pravcu. Uvrstit ćemo koordinate točaka A i B koji su nam zadane i vidimo da je nagib 2/5, a taj nagib je ujedno tangens kuta fi koji nam treba. Iz čega lako dođemo do toga koliki je fi? A alfa je 90 minus fi, pa znamo i kut alfa. Primjer 3. Odredite jednadžbu pravca koji os ordinata sječe u točki B 0 minus 1, a s osi x zatvara dvostruko veći kut nego pravac 2x minus 3y plus 6 jednako 0. Skicirat ćemo ono što u zadatku znamo, dakle pravac nam je jedan zadan. Mi tražimo drugi pravac koji mora proći točkicom B na osi ordinata i mora sa osi abscisa zatvarati dvostruko veći kut nego ovaj pravac koji smo već nacrtali. Pravac koji nam je zadan označit ćemo sa P1 i zapisati u eksplicitnom obliku. Tu sad vidimo da je njegov nagib 2/3, mogli bi izračunati fi, ali idemo vidjeti što nam stvari u zadatku treba. Mi tražimo pravac P2, kome ne znamo koeficijent, označili smo ga sa K2, ali znamo da njegov odsječak na osi ordinata mora biti minus 1. Dakle, kada nađemo K2, odgovorili smo na pitanje u zadatku. Što je K2? Pa K2 je tangens kuta što ga pravac zatvara sa osi abscisa. Taj kut nam je zadano da mora biti dvostruko veći od kuta što ga ovaj pravac P1 zatvara sa osi abscisa. To ćemo iskoristiti, znači K2 je tangens od 2 fi i sad se tu prisjetimo što je u stvari tangens dvostrukog kuta, formulicu za tangens dvostrukog kuta iskoristimo i tu sad koristimo koeficijent K1 koji znamo, uvrstimo, našli smo K2, i imamo jednadžbu pravca koji se u zadatku traži. I evo za kraj domaća zadaća, to je 4 zadatka. Razmislite, probajte riješiti i ono što je jako važno, svaki zadatak i nacrtajte